Implementacija projekta Stručno osposobljavanje i zapošljavanje za potrebe kompanije Sanitex DD Velika Kladuša započela je krajem marta 2014. godine. Trenutno se u pogonima ove kompanije priprema i osposobljava za rad 120 lica, dok je 100 ugovorom dogovoreno, prvenstveno žena različitog stepena obrazovanja, kako bi nakon isteka obuke i stručnog usavršavanja zasnovalo radni odnos. Ukupna vrijednost projekta je oko 344.000 konvertibilnih maraka. Ovaj model suradnje između Sanitexa, dakle privatnog sektora, i javnih institucija i međunarodnih razvojnih programa u Bosni i Hercegovini ukazuje da se neki rezultati mogu postići sa puno manje novca, uloženog javnog novca, i ovo na najbolji način pokazuje da smo kroz ovaj projekt u općini Bužim povećali broj zaposlenih skoro za 10%, što je izvanredan rezultat. Ovo je jedan primjer jedinstven na kantonu, možda i šire, gdje je konsenzusom svih nivoa vlasti postignuti jedan kompromis da ovaj projekat uspije. Vlada je prepoznala projekat i u menadžmentu Sanitexa, koji su obezbijedili ovaj prostor i obezbijedili ideju da se ovaj projekt realizira. Jako smo zadovoljni investicijom. Mi zapravo USAID i SIDA uložili smo oko 70% sredstava u ovaj projekat. Ovo je upravo primjer projekata koje želimo da realizujemo širom Bosne i Hercegovine. Osposobljavanje za rad te zapošljavanje ovim projektom bitno utječe na strukturu zaposlenih u općini Bužim, čija stopa nezaposlenosti trenutno iznosi 75%. Opština Bužim je posebno sretna što je učestvovala u ovome projektu, na vrijeme izmirila svoje obaveze zajedno sa drugim partnerima u ovom projektu, i vjerujem da će ovi radnici ovdje ostati dugo na svojim radnim mjestima i da će se njihov položaj u smislu prava plaća popravljati iz dana u dan, zavisno kako će Sanitex dogovarati poslove koje će oni obavljati ovdje u proizvodnim pogonima u Bužimu. Vjerujem da će ovaj projekat možda biti primjer i drugima, i na području općine i na području Unsko-sanskog kantona, kako kada udružimo sredstva možemo doći do novih radnih mjesta. Ima već skoro 2 mjeseca kako već radim i mislim ono super ide sve. Što to za vas znači? Mnogo, mnogo znači. Operacija koje sam god prošla, u redu. Savladala sam je. Mislim da ovaj projekat je prije svega jedna formula da se zajedničkim snagama i sa malim poticajima mogu aktivirati postojeći poslovni prostori, postojeći poslovni objekti koji su nažalost prepušteni propadanju i idu u nepovrat. Važno je pomenuti da se ovim projektom pruža odgovarajuća podrška kompaniji Sanitex DD u realizaciji nove investicije, zapošljavanje radnika te uvođenje novih proizvodnih linija koje se već mogu naći na evropskom tržištu.